Hvaljeni si Marija pod budnim okom našeg Oca Nebeskog, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga. Idemo čistiti crkvu našu. Reakcija najprije na jučerašnju vijest o onome Cigi, kako se on zove sa imenom prezmenom Puljić, a Vinko čini mi se ime. Drugi su mediji plasirali tu vijest, premda sam ja za nju saznao prije, ali nisam namjerno htio ja plasirati. Pa slušajte što odrastao čovjek, najprije pročitajmo, onda ćemo reći. Svećenik potjerao dijete s poteškoćama iz crkve. Ovo je izazvalo veliku medijsku prašinu. A dragi moj Bože, vas tek očekujem. U svakom djetetu s poteškoćama moram gledati Krista, patnika. Ako je ovo točno, onda se i sam dotični svećenik poklonio Sotoni. Osvrni se na ovo, radi se o dobro poznatom svećeniku. Ovo zaslužuje osudu. Ovo pravu raspravu treba izazvati gdje je svećenik izbacio osobu s posebnim potrebama i na to je potreban osvrt. Dakle, ovo piše isto čovjek sa posebnim potrebama i koji se u ovom djetetu jednostavno vidi. Pa evo sami zaključite i vidite. Što da vam kažem? Kada vam govore ovi, kad se sastanu pa da pričaju o dobrobiti naroda, zajedništvu, prosperitetu, u prevodu to čitajte, sastali su se da bi zajednički raspravili o svome zajedničkom poslovanju, uspjehu i tako dalje. Dakle, govora nema da njih briga za vas, nego zna se šta njih brine. Oni sami i njihova imovina, jer umjesto Bogu odlučili su služiti demonu. Idemo malo dalje. Bože, hvaljeni si Marija, poslali smo vam ponovo, morate nabaviti aplikaciju za zaštitu kompjutera i mobitela, maila. Pitajte nekog stručnjaka za preporuku. U mailu vam upada svećenik Riječke nadbiskupije velečasni Goran Kasalonka, jer je već to radio i time se hvalio. Sve poslano je o Uziniću i njegovim pederčinama, zato vam oni presreću mailove. On ili još netko vama presreće i briše mailove. Eto zašto ovo pročitah. On je dakle jedan od onih što je tražio da ga se pouči hakiranju, a koji onaj drugi, to će valjda isto isplivat na vidjelo. Tako da znate, kad ja snimam pa rade ovo, rade ono, evo da vidite ko su. Ako ja izmišljam i ako ovi što šalju dopise petljaju, lažu kako oni to serviraju, ne znam što im je potrebna ovakva rabota. To samo potvrđuje koliko je sve vjerodostojno i 100% istinito. Idemo dalje. Dragi kolega, blagoslovljen bio. U Split je poslan gej biskup. On je zaista gej i on je občinio javnost i dao lažne nade žrtvama pedofilije, jer je na simpoziju nas sve napao i prijetio da bi nam žrtve mogle zapaliti crkve, kao u Čileu. Upravo Zdenko Križić želi zadobiti poene kao Uzinić, a nikada za žrtve nisu dali ispod nokta. Oni su dno. Gdje su im te žrtve koje su spominjali? Jesu li ih pohodili? Pa onaj jedan je rekao da su ga pokorili u Caritas. Opravdano sam doznao da je Križiću najbitniji njegov ljubavnik. Križić se isto iživljavao nad jednom žrtvom u Gospiću koju je vikar tetka otjerao u Njemačku.
pa ima li nama spasa u crkvi sa ovolikim zlom? Hranić sakrije pedofila i postane za nagradu zamjenik Kutleše. Pa Hranića svi znaju od 20 godina iz redovničke službe kao homoseksualca i perverznjaka. Ja sam u službi pomagao jednu žrtvu zlostavljanja i to mi je čast. Bogu čast, ali kolega moji biskupi ne žele da im se pristupi. Oni su digli zidove. Oni stalno spominju kazne za počinitelje, a nikada nisu naše stado ranjeno pozvali sebi. Dođite najranjiviji, dođite na jedno jelo i razgovor. Dakle, apsolutno su imuni svake emocije, a Križiću pišu propovjedi drugi, jer što iznosi on ne živi. Reda se gej lobby i ja ne znam kako pomoći ranjenom stadu vratiti vjeru onima koji su napustili crkvu. Pa ni taj Tadić nije takav zločinac da se javno stavi na odstrel. Poznam u bliskoj okolici 20 svećenika, kriminalaca. Ovim činom on pogoduje gej lobiju, Parlova i Čondrića, koji su redaljke dozvoljavali i znali za njih u sjemeništu. Ma ovo je više sablaza. I tu je reakcija vjerojatno na one videe o nevinom po svemu kako izgleda Ivanu Tadiću, svećeniku, kojega pokušaše razsvećenist, kako li se kaže. Ajde, koda je bitno sad. Ajmo i ovo. Poštovani Frabože, pratim svakodnevno vaša izlaganja koja svakom normalnom vjerniku tjeraju na razmišljanje i postavljanje pitanja. Zar je to stvarno moguće? Da se tvoj iznese u javnost, potrebna je nesumnjivo velika hrabrost i ja vam na tome iskreno čestitam. Naš katolički puk još nije spreman slušati takve nevjerojatne stvari od kojih se svakome ježi koža i diže kosa na glavi. Ali kako je vrijeme došlo, izgleda da se i na to moramo polako privikavati. Još uvijek po nekoj inerciji vjernici zamišljaju osobe u crkvenim uniformama kao svece i svetice koji hodaju po zemlji. Tako nas se odgajalo unutar obitelji, s tim smo rasli i oko toga nije smjelo biti odstupanja. Hvala dragom Bogu da još uvijek velika većina zaslužuje s pravom veliki respekt, jer se na kraju krajeva drže zavjeta kojeg su položili pred Bogom. Ali nažalost ima i onih, kako ste u jednom svom videu rekli, koji samo glume dušebrižnike, a u stvari više im odgovara naziv dušerazbojnici. Javljam vam se, Frabože, s namjerom iznijeti vlastito iskustvo, bolje reći vlastito razočaranje i šokiranje u vezi takvih koji nam kvare sliku o dragim fratrima, i to ne dragim od jučer, nego već stoljećima. Jako mi je žao što po stare dane spoznajem, slikovito rečeno, da u tom fratarskom žitu ima itekako kukolja. Reći ću također slikovito, dobio sam nož u leđa od jednog takvog nazovi fratra, bez obzira što ga nikad nisam niti krivo pogledao, kamoli nešto loše rekao. Ili ne daj Bože da sam mu nešto loše uradio. Naprotiv, respektirao sam ga kao i sve druge koje sam u životu sretao i s njima komunicirao. Moj vjerski životopis dokazuje da sam cijeli život vezan uz crkvu, počevši od dječačkog ministriranja, pjevanja u crkvenom zboru, učenja vjeronauka, te redovnog dolaska na svetu misu kao prije dolaska demokracije, tako i poslije. Znači, da se malo i našalim, bio sam mali Hrvat, a zato je uvijek krstiti djecu dok su mala. Kao kruna svega toga imao sam i osobitu čast biti član župnog pastoralnog vijeća i biti civilni kum na mladoj misi jednog našeg mladomisnika. Te dvije stvari mogao je vidjeti svojim vlastitim očima i već pomenuti nazovi fratar,
Koji su kriteriji za te dvije stvari, barem vama, frabože, ne treba objašnjavati, jer to bolje znate od nas sviju koji vas slušaju. Ovo napominjem samo zbog toga da me bolje razumijete kako sam se osjećao kad sam primio pod navodnicima nagradu za sve to. Evo ukratko o čemu se radi. U pitanju je klasična priča. Bio sam određen za jednu poziciju u poduzeću, a onda je taj moj pod navodnicima dobročinitelj, nazovi frata, stupa na scenu i preko svoje političke veze to potkopava i minira. Ta tvrdnja je provjerena i pouzdana i tu sumnje nema. Ne čudim se onima koji su ga privoljeli da tu prljavu rabotu odradi preko svoje političke veze, jer je to sve, kako neki kažu, posve legitimno i običajno. Ali me zapanjilo to da jedan fratar može sebi dozvoliti takav moralni pad, pa da zabode nož u leđa jednom župljaninu na nagovor drugog župljanina. To nije ništa drugo nego stvarno dno dna. I ako to opravdavamo, onda smo definitivno izgubili kompas. I još samo nešto, frabože, na samom kraju. Osjećao sam veliku potrebu ispovjediti se, jer skoro nema atributa kojeg nisam uputio tom nazovi fratru. U Međugoru ispovjednik je vidio koliko me je to sve pogodilo, pa uz pokoru mi daje i prave riječi utjehe. Kaže, pazi, i Juda je svojim očima vidio sva Isusova čudesa, ali ga je ipak na kraju izdao. Time je sve rečeno. Neka vas, frabože, dragi Bog, čuva i blagoslovi. Puno pozdrava. Jasno, vi koji ovo slušate, nešto ćete razumjeti, nešto ne razumjeti. Ja imam puno više podataka, zato ovo i čitam. I pisama svati tamo amo, detaljan opis svega, ali ono što Isus reče, čuvajte se farizejskog kvasca, čuvajte se ovih lažnih crkvenjaka koji pričaju, pogotovo sad za Božić počeće, o miru, pomirenju, ljubavi. To je taj farizejski kvasac. Oni kad se sastaju, oni samo pričaju kako će ove svoje veze proširivati i kako će svoja poduzeća uvezivati, da bi mafijaški bili bolje uvezani i jači. A što se tiče Isusa, Isusova nauka, to oni samo serviraju kao farizejski kvasac. Dakle, glume, licemjeri, pretvaraju se, čuvajte ih se. I neka vas Bog od njih sačuva. I neka vas blagoslovi Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu. Nadam se da nisu opet diverziju napravili i na ovaj video. Ako jesu, nek rade, dolijat će im Gospodin.